Ovo je mjesto s kojega su svećenici nekoć tumačili Božju riječ. No nakon drugog Vatikanskog sabora, propovjedaonice poput ove u Slavonsko-brodskoj Franjevačkoj crkvi zaštićeni su spomenici kulture. Krhke i nagrižene zubom vremena vape za obnovom. Više od 5 godina trajala je restauracija propovjedaonice kod brodskih Franjevaca. Propovjedaonica je kroz to vrijeme dobila jedno novo obličje. Evo, obnovljeni su kipovi. Evo, prvi glavni kip svetog Ivana Kapistranskog, koji je prvi obnovljen i vraćen. Pa onda nakon toga slijedila je obnova prvog dijela propovjedaonice. Nakon toga slijedila je obnova i vrata propovjedaonice, koja je isto također bila u restauratorskom zavodu. Nakon središnjeg dijela morali su također i obnoviti kipovi koji su se nalazi na bočnim stranama propovjedaonice, a to su kipovi anđelista koji su također restaurirani i ponovno obnovljeni, kao i neki dijelovi koji su dotrajali, koji su se ponovno izradili i napravili da izgledaju kao što su bili u ono vrijeme kada je napravljeno 18. stoljeća. Točnije 1760. godine, kada ju je izradio nepoznati majstor. Od tada krasi Brodsku Franjevačku crkvu na južnome zidu između oltara Svetog Franje i oltara Blažene Djevice Marije Pomoćnice. Riječ je o baroku. Naravno, barokna crkva i barokna propovjedaonica, možda nije kao one velike barokne propovjedaonice kao u Varaždinu, u našem samostanu ili nekim drugim, ali ova je za nas Slavoniju jedna od ljepših baroknih propovjedaonica. Restauracija, naglašava fra Claudio, trajala nešto duže zbog krhkosti same građe i segmentalno. Znači, bilo je pozlate, bilo je i posrebljivanja, tako da bilo je niz stvari koje su se morale temeljno odraditi, u konačnici i zaštititi i restaurirati, da to ipak izgleda i da nekako vrijeme i traje. A tko je radio posao? Posao je radio Hrvatski restauratorski zavod iz Ludbrega. Dijelovi propovjedaonice su obnavljani u Ludbregu, a određeni pak u samoj crkvi u posebno prilagođenim uvjetima. Kroz čitavo ljeto zapravo to je idealno vrijeme kada se propovjedaonica, odnosno i uvjeti, i pretpostavljam radi vlage, radi topline i svega ostalog, je bilo pogodno da kroz to ljetno razdoblje zapravo rade. Zapravo bi čitavo ljeto bili prisutni kroz ovih par godina u restauraciju onoga važnijeg i ljepšeg dijela. Iako izgleda krhko i nedostupno, propovjedaonici se može pristupiti, čak i ući u nju, jer je sada dobro učvršćena. Propovjedaonice se pristupa sa našog samostanskog hodnika koji se nalazi s unutrašnje strane samostana i može se pristupiti svakako samoj propovjedaonici. Znači, sada je učvršćeno, ne bismo propali kad sam stavio. Ne bismo propali jer je ona učvršćena i zapravo ona je u samoj konstrukciji zida, nosivog zida kroz kojeg se prolazi, tako da veoma je sigurno. Restauratori će, najavljuje fra Claudio, imati još posla u Brodskoj Franjevačkoj crkvi. Započet ćemo sa restauracijom oltara Svetog Franje, pa jednako tako i sa restauracijom oltara Svete Ane, tako da smo u dogovoru zajedno sa restauratorskim zavodom u Osijeku, koji će započeti studiju o obnovi ova još dva oltara, pa ćemo nadamo se za koju godinu dalje krenuti još ovaj posljednji oltar, odnosno posljednja dva oltara koje ostaju. Ali za sada, za iduću godinu u planu su da krenemo sa izradom dokumentacije i pripreme za restauracije ostalih oltara. Crkva Presvetog Trojstva pretrpjela je i znatna oštećenja nakon potresa na Banovini. Najvidljivije pukotine su na koru, na kojemu su smještene i jedine prave orgulje u Slavonskom Brodu, koje nakon 10 godina također trebaju restauraciju. Došlo je do oštećenja, osobito na koru, osobito na svodu crkve, gdje se zapravo kroz čitavu lađu crkve vidi pukotine koje su nastale. Nadamo se da ćemo i uspjeti sa radovima koji su pred nama sanirati dio crkve. Nadamo se da ćemo kroz ove 2 godine pokušati sanirati sve ovo što je pred nama. Uključuje to i radove na obnovi krovišta i samoga krova na crkvi. Uz veliku pomoć Ministarstva kulture, kaže fra Claudio, većina potrebnih sredstava za obnovu osigurana je iz fondova Europske unije. Ministarstvo kulture je ono koje zapravo nam dalo pomoć što se tiče izrade i dokumentacije i svega ostaloga uz našu konzervatoricu koja je u konačnici puno pripomogla da možemo započeti s ovim radovima, da možemo u konačnici dobiti sredstva kojima ćemo zapravo na jedan način obnoviti crkvu i sve ostalo od potresa koji su i oštećenja koja su se dogodila.
Živo je to tkivo u koje konstantno treba ulagati i obnavljati, jer zub vremena čini svoje, tim više što je samostan u Slavonskom Brodu odnedavno i sjedište Franjevačkog sjemeništa za hrvatsku provinciju Svetih Čirila i Metoda, dakle mjesto početne formacije budućih kandidata za redovnike Franjevce.